Ćao svima, evo mene opet, završeno je drugo kolo Evrolige, pa sam se uključila da sa vama podelim neke svoje utiske kako je prošlo i ove nedelje. Krenut ću, kao što smo i bili prošli put, krenut ću sa utakmicama onako po rasporedu kako su i bile na programu. U utorak u 6 sati je bila utakmica između Đera i Virtus Bologna. Ja sam pre toga, krajem prošle nedelje, od Paul Nilsena, koji prati žensku Euroligu već dugi niz godina, dobila poruku da onako odredim po nekom svom mišljenju i da procenim koji će da budu pobednici na ovim utakmicama narednim. I nažalost, prva utakmica je odmah bila neuspešna. Bilo je od svih utakmica dve sam promašila, ali dobro, nije loše. Imala sam procenu da će Đera da odnese pobedu na domaćem terenu kao neko otvaranje Evrolige u svom gradu, u svojoj hali. Ali gledajući tu utakmicu serijom od 10-0, Virtus je odmah na startu pokazao svoj kvalitet i opravdao tu neku procenu Evrolige na samom početku, da su ih stavili na treće mesto po nekom rankingu. Tako da od samog starta su pokazali da su došli sa razlogom da pobede i da tu nema bilo kakve druge opcije. Tako da Đera je bio kompletan. Diamond Miller je odigrala za svoje minutaže, ali mislim da tim kao tim ima mnogo posla i mnogo obaveza da se oni svi sklope, jer je više nekako delovala individualna igra od strane Miller, što je očekivano za rukija tog kalibra. Samo treba da se timski organizuje ta ekipa i mislim da će biti interesantnije ako to uspe da se odradi kako treba. Mislim da će biti interesantnije u narednim utakmicama da se gleda igra Đere, jer po rosteru mislim da imaju izuzetno kvalitetnu ekipu za Euroligu ove godine. Što se Virtusa tiče, standardna igra, kvalitetna igra svih igrača, Zandalasini skoro triple-double, na obe strane izuzetno kvalitetno. Tako da verujem da će u narednim utakmicama da pokazuju još sve bolju i bolju igru. Što se sljedeće utakmice tiče, Fener Lyon, rezultat je bio 106-57, nema tu šta puno da se kaže o ekipi Fenera. Prvo mesto na tom rankingu, a i osvajanje Evrolige prošle godine, nastavljaju sa svojim nekim tempom i svojim nekom igrom. Izuzetno kvalitetna igra i mislim da tu nema šta puno da se kaže. Lyon još uvijek nije kompletan, ali opet mislim da ispod svakog očekivanja od strane te ekipe za ovu Evroligu. Ali možda kad se priključe Gabby Williams i Marine Johannes, možda će to biti bolje, ali vidjet ćemo u narednim kolima kad se one budu priključile, jer ja tu informaciju nemam. Sljedeća utakmica, DVTK, Miskolc od Zaragoza. Nekako mnogo volim da gledam Miskolc, jeste da igram u istoj ligi, da ne volim da igram protiv njih, ali da gledam način na koji oni igraju je izvanredan. Od samog početka su držale neki ritam, nije to bila mnogo velika razlika, ali opet su držali neki ritam i nisu dozvoljavali Zaragozi da se vrati ni u jednom trenutku. Kažem, 66-63, onako napeta utakmica, ali Miskolc kao Miskolc pokazuje pravu timsku igru u odbrani i u napadu, gdje se sve devojke bore jedna za drugu, gdje bekovi idu na skoku napadu i ja mislim da su time i pobedile utakmicu, to jest da su osigurale pobedu, jer bez toga, bez građenja svog koša i dozvole protivniku da skače u napadu, nema nema nekih velikih šansi da se pobedi kad se to dozvoli, a Miskolc je nezgodna ekipa gdje svih pet igrača ide na skok i gdje svih pet igrača bore za tu jednu loptu. Tako da bit će interesantno da ih gledamo. Krenuli su 2-0 u Euroligi, to je izuzetan start za jednu ekipu iz Mađarske, tako da bez nekih velikih imena u ekipi, ali izvanredan trener i ekipa koja poštuje njegove principe, tako da bit će izuzetno interesantno u narednim kolima da ih pratimo. Što se tiče Zaragoze, mislim da Fajbig i Atkinson drže taj neki zavidni nivo za ekipu, ali mislim da s obzirom da nemaju neko veliko ime u svojoj ekipi, mislim da cijela ekipa treba da bude tu priključena da bi se možda i ostvarile neki bolji rezultati u Euroligi, ali kao što sam i rekla, prošle godine su imali izuzetno kvalitetnu sezonu i dobru sezonu u Španiji, tako da ja očekujem kao i od svake španske ekipe u Euroligi da bude nezgodna i da pronalazi načine da muči svoje protivnike. Sljedeća utakmica nam je Cukurova Mersin Basketland 79-75. I dalje mislim da Cukurova ne igra možda na nekom zavidnom nivou, kako se i po nekim gledanjima i očekuje od njih. Mabry se priključila ekipi, mislim da je ovo bila prva utakmica ako nije igrala vikend u Turskoj ligi. Šut 7 od 20 za prvu utakmicu, možda je to njen način da se nekako priključi ekipi, ali izvanredan igrač i kad se budu igrali, mislim da će to biti još nezgodnije. Elizabeth Williams je imala skoro triple-double, izuzetno dominantan centar, tako da ako se nekako kockice sklope i u njihovoj ekipi da će biti izuzetno nezgodne, jer kažem imaju, kao što sam rekla i prošli put, imaju kvalitetnog trenera i samo ako se njegovi principi poštuju, onda možemo da ih očekujemo u mnogo boljem izdanju u narednim kolima, ali to ćemo već da vidimo sljedeće nedelje. Što se Basketlanda tiče, izuzetno nezgodna ekipa, kad god smo igrali protiv njih prethodnih godina, uvijek je bilo napeto, što kod kuće, što na strani. Igrali su s 8 igrača, raspoređena minutaža, ali eto, nisu bile daleko od pobjede, i na ovoj utakmici. Mislim da možda samo nedostatak tog nekog iskustva uvek bude ovako pokazano na kraju, kad to je se opet utakmice na par poena i ali opet kažem, Basketland je izuzetno nezgodna i uvek interesantna ekipa da se prati. Pratit ćemo ih i u narednim kolima. Sepsi Schio, očekivana pobjeda Schia, sva minuti su raspoređeni u ekipi Schia onako kako je očekivano, s obzirom da je Schio izuzetno kvalitetnija ekipa od Sepsija. Da ispratimo našu Mašu, igrala je 23 minuta, 6 poena i 3 skoka. Ako nastavi da dobija ovakvu priliku i ovakvu minute na terenu, mislim da će biti iz utakmice u utakmicu sve bolje. Tako da Mašu ćemo pratiti i u svakom sljedećem kolu onako na neki poseban način. Polkowice Pragnem je sljedeća utakmica 75-68. Pobjeda Polkowica, tu sam utakmicu upravo odjelala pre ovog snimanja vloga. Šta znam, Polkowice doveli su Britney Sykes, mislim da im je donala neku brzinu i neku prednost što se toga tiče i u napadu i u odbrani. Izuzetan atleta i kvalitetan igrač, tako da mislim da mi je to neka prednost. Cijelu utakmicu su bile u prednosti i dobrim šutem za 3 poena. Dobri šut za 3 poena Bekova pred svega i Prag kad god je prišao na 5-6 razlike, oni su povratile sa par pogodaka za 3 poena. A s druge strane Prag je krenuo iz greške u grešku kad god se približe na 5-6 razlike. Tako da cijelu utakmicu je Polkowice vodilo i Polkowice bilo u prednosti. Dragana je isto imala određenu minutažu na terenu i kao što i znamo nezgodna je što u odbrani što u napadu. Nije bilo lako sa njenim blokada pored nje da se postignu neki laki poeni. Tako da Polkowice nekako, mislim da se sad malo skupilo, da malo bolju su timsku košarku igrali u odnosu na prethodnu utakmicu, tako da vidjet ćemo u narednim kolima kako će sve to biti. Imaju veliki broj individualnih igrača, opet kažem, u svojoj ekipi, tako da ako uspiju se dogovore da je jedna lopta dovoljna za cijelu ekipu, mislim da će to biti izuzetno interesantno u narednim kolima, ali opet vidjet ćemo. Prag je igrao bez Teje Oblak jer je povređena, tako da opet kvalitetna igra Praga, koliko su možda bile u mogućnosti. Uspevale su da se približe na 5-6 razlike, ali nakon toga su ulazile iz greške u grešku, tako da nisu uspjele nikako da preokrenu rezultat u njihovu korist. Ali opet i dalje kvalitetna ekipa i dalje jedan od mojih favorita za nastavak Evrolige. Valencija, Lublin nam je sljedeća utakmica. Velika prednost 64-45. Valencija je nazad kompletna i mislim da je ovo i bila i očekivana pobjeda. Double-double Marije Gullich za 20 minuta, što je opet neka raspoređena minutaža na svih 11-12 igrača koliko su imali. Beck Allen se priključila, igrala je 14 minuta, to je bila prva utakmica. Mislim da kad se budu uigrali da će biti još interesantniji. Opet jedna španska ekipa, uvijek igra interesantnu košarku, nezgodnu za protivnike, tako da kad se budu priključile i sklopile, mislim da će biti još interesantnije. I prošle godine mi se sviđalo kako igraju, tako da sa trenerom, ako poštuju njegove principe, mislim da će biti izuzetno interesantno i ove godine. Što se Ljubljana tiče, ponavljam opet, nova ekipa u Euroligi. Još uvijek ne uspeva da nađe neki svoj ritam, da se suprotstavi svom protivniku, ali malo ćemo da ih pogledamo i da ih pratimo. Nadam se nekoj interesantnoj utakmici u narednom periodu. I za kraj nam je ostala Avenida Villeneuve. Avenida je donijela pobjedu na svom terenu. Uvijek je interesantno kada Avenida igra kod kuće, puna je hala, mnogo navijača i stvarno lep osjećaj. Standardna njihova igra i mislim da su nezgodne ne samo na domaćem terenu nego bilo gdje kada Avenida igra. Opet minutaže raspoređena na sve igrače. To mi je mnogo interesantno i zato prema tome i obraćam pažnju jer ne radi to svako. Uvijek se nekako pojedini treneri oslanjaju na par igrača, a ostatak se onako nekako smenjuje, ali što se Avenide tiče, kao i uvek, sve igračice igraju 17, 18, 20 minuta i može da se drži taj neki ritam od 40 minuta stvarno lepe košarke. Sika Kone double-double za samo 18 minuta, što je izvanredno. Ona im je donela tu neku prednost dodatnu na toj centarskoj poziciji. Tako da mislim da će Salamanca da nastavi sa ovakvim izrednim partijama i ja da čekam da ih gledam i sljedeće nedelje pa da zajedno komentarišemo. A što se Villeneuve tiče, Kennedy Burke i dalje nastavlja sa svojim dobrim partijama, kao i što je bilo i prošle nedelje, samo ovoga puta to nije bilo dovoljno da sa svojim ekipama odnese još, to jest donese još jednu pobedu i na strani, što je, mislim, igranje u Salamanki izuzetno nezgodno, ali nije bilo dovoljno jer ne može samo jedan igrač da doprinese cijeloj ekipi da se pobedi ekipa i takva ekipa kao što je Salamanca. Tako da to je to što se mene tiče za ovo drugo kolo. Mi se gledamo opet sljedeće nedelje posle trećeg kola Evrolige i nadam se nekim iznenađenjima i da možemo još više da pričamo o tome. Veliki pozdrav, ćao!